Kadetki mjesto, prepone, prva skupina, Sabolić Levak Špiranec, tu za kvarne, čini se u stazi, četiri trči, Petra Levak, i ona će biti evo prva sa 17.88. Uspješan start sada druge skupine, Poli, Čadonis, Bolković, Luna, Ramić, ovdje u stazi 5, tamo za Zagreb, Tina Polić, borba tu, i da je 15.38, ovo je bolji rezultat, vidjet ćemo, tu su se sad slagale. Ušte sa start, sada da vidimo ko to prvi napada, Krišanin čini se staza 4, to ide, tu je i Tina Ramov, Krišanin će biti prva, Sušak treća, Ramov druga, vidjet ćemo sada, to je bolji rezultat 15-2.